sam se napio, svašta sam pomiješao. Sklonite mi telefon, da je pijan i ja ne zovem. Čuvajte me, kumoli, do rođenog svoga brata. A kad prođe pola tri, konobari donesite vrata. Pola mene želi usnjene, a pola umire od bola. Srce se u tebe kune, si moja kraljica bez krune. Bilo vino ili voda, svaka bila mi je epizoda. Srce se u tebe kune, si moja kraljica bez krune. Zabora, kada pjesma me ponese, srce brzo zakuca, uspomene mi donese. Čuvajte me, kumoli, do rođenog svoga brata. A kad prođe pola tri, konobari donesite vrata. Pola mene želi usne njene, a pola se u tebe kune, si moja kraljica bez krune. Bilo vino ili voda, svaka bila mi je epizoda. Srce se u tebe kune, si moja kraljica bez krune. I ove noći brdo propuštenih poziva, to nisam ja, to te draga vino doziva. Želi usne njene, pola mene želi usne njene, a pola umire od bola. Srce se u tebe kune, si moja kraljica bez krune. Bilo vino ili voda, svaka bila mi je epizoda. Srce se u tebe kune, si moja kraljica bez krune. Vjerojatno ste pitate ko je taj čovjek koji je otpjevao ovu pjesmu koju ste često puta tražili u našem programu, a sada je vrijeme da ga i upoznamo u eteru Kupreškoga radija kao i na našim digitalnim kanalima. Matej Čeko, lijepi pozdrav, dobro mi došao. Lijep pozdrav i vam. Matej Čeko dolazi nam iz Livna, naše gori list, rekli bismo, je li tako? Tako je, tako je. Odlučio se na ovom svijetu pojaviti 2001. godine. Je. Odmah se oduševio s onim što si vidio. Pa jesam. Malo zaplakao i rekao sebi što ću ja ovdje, ali brzo se snašao i već u 15. godini zavolio glazbu. Kako je do toga došlo? Pa u 15. sam se zapravo i počeo baviti glazbom, a ljubav prema glazbi je od mali nogu. Čak od kad sam prohodao, bio sam muzikalno dijete, ajmo reći. I kad si plakao kao dijete, plakao si po notama. Pa tako nekako. Dobro, nastavite. Početkom osnovne škole počeo sam malo učiti svirati i to je sve nekako slučajno došlo. Ja sam krenuo nabavljati prve note, prve tonove, neke prve pjesme. U četvrtom osnovne počinjem vanredno ići u glazbenu školu za harmoniku. Nisam išao baš nešto dugo, možda jednu godinu, dvije dana. Tu sam prestao harmoniku, onda sam nastavio samoučki, pa je tu pojavilo se dosta novih instrumenata što sam učio svirat, budući jer sam bio malo van grada pa mi je bilo nezgodno ići svaki dan u glazbenu školu redovno. Jedan župnik je držao bio tečajeve klavira, pa sam onda tu isto kratko išao i jedno ljeto sam bio na tečaju za trubu i krinucu, tako da sam i tu relativno kratko svirao. Dakle, upoznao si 1, 2, 3, 4 instrumenta, a dobar si u solo pjevanju. Ili postojao neko ko je bio onako nekako zvijezda vodilja u koga si sa divljenjem i poštovanjem gledao? Jasno.
jasno da je postao, to sam zaboravio reći, Mirko Perković Poki. Mm-hmm. On je bio, ajmo reći, uzor i rad njega sam i počeo svirati. Baš mi je se sviđala njegova izvođenja i interpretacije pjesama, tako da sam radi toga i zavolio glazbu, ajmo reći. Koliko je vremena trebalo do neke prve ozbiljnije svirke, da su te mate i ljudi upoznali od 15. godine od kad si krenuo do prve realizacije nekog javnog nastupa? Pa eto, prva realizacija javnog nastupa je bila baš sa 15 godina u jednom livanjskom kafiću, Red Carpet. Mm-hmm. Tu sam počeo svirati, tu mi je bila prva svirka, onda su krenule ovako neke privatne zabavice, momačke, svatovi, tako. I onda je to već postalo pomalo posao. Jesi li paralelno uspio rješavati školu i svoje druge obaveze, ili je sad za sad glazba jedino što je tvoj dnevni sadržaj posla? Jesam, naravno, uspio sam. Škola mi je uvijek bila na prvom mjestu, to nikad nisam zapuštao. Uh-huh. Ne zapuštam ni sada. Tako da, evo, sad već puno ozbiljniji rad i posao, student sam prometa u Mostaru. Uh-huh. Tako da to sve uspijem paralelno nekako izorganizirati. Stigne se ispiti i gaže? Pa jesu. Nekad se potrefi na isti dan, pa je malo teško, ali dobro, riješi se i to. Stigne to, Matej. Dobro, sad me zanima, evo, mi smo sad čuli pjesmu pod nazivom Kraljica. Ljudi je često traže, malo ljudi zna, neku javnu posebnu promociju nisi radio. Tko ti je pomogao za realizaciju ove pjesme koju smo čuli u uvodu? Čiji je tekst, glazba, ko je to sve smiksao? Glazba i tekst potječu iz Čitluka od autora, Zvone Jerković, Zvonimir Jerković. On je obe napisao pjesme zapravo, ali eto, prva je bila Kraljica. Tražio sam pjesmu nekog takvog tipa, a Zvone je to jako dobro realizirao. Tu smo se upoznali i nastavila je naša suradnja. Aranžman za tu pjesmu je radio je Gabriel Prusina i u njegovom studiju, Mass Studio, je pjesma i snimljena. Video spot za tu pjesmu radio je Studio Karadža iz Livna, i tako da je to sve neki sažeti dio pjesmi. Da, dobro. Sad mene zanima, evo, ja sam to primijetio kada smo razgovarali, kod nas u Eteru se ova pjesma može čut. Događa li se tebi da neko pjeva tvoju pjesmu, on nema pojma da je to tvoja pjesma? Ono, ljudi znaju, a ne znaju dovoljno o tebi. Ja? Pa desi se. Desi se ponekad. Mm-hmm. Dobro, e sad me zanima ova druga pjesma koja je nedavno ugledala svjetlo dana, to su ta tvoja dva singla, je li? Kako je do njezine realizacije došlo, koje tu se malo, čini mi se, ozbiljnije radilo, mada je ova nekako hitasta, je li? Ista ekipa je radila i Zvone je pisao tekst i Gabriel je radio aranžman za pjesmu i Karadža isto spot radio. Zapravo ove dvije pjesme sam paralelno izabrao. U periodu kad sam odabrao Kraljicu, odabrao sam i ovu, samo nisam znao koji ću prije snimiti, ali budući da je prije ljetnog perioda snimano, izabrao sam prvu Kraljicu, a ovu sam ostavio za ovaj period. Sada kad sam izbacio, ipak malo je bila i zima, tako da tada je ugledalo svjetlo dana. Dobro, mlad si glazbenik, tvoje pjesme sviraju po klubovima, evo, ponegdje na radio postajama i tako dalje. Kako vidiš tu glazbenu scenu ovdje kod nas u našoj županiji? Vas glazbenika ima dosta, zna se kad je sezona svatova, tada se može naći posla, ali s druge strane nekako promocija kao da na neki način šteka. Evo, spomenuli smo ovu pjesmu koja je polako postaje popularna i vjerojatno će i ova druga doživjeti, ako ne i veći uspjeh. Je li tu dovoljno sve afirmirano ili bi se moglo uraditi puno više da vam se pomogne? Kako vi to vidite? Pa eto, u nekom slučaju nekako se i slažemo u ovoj priči, u svemu. Naš stvarno limenski kraj ima puno potencijala što se tiče glazbenika, mladi nada i svega ostaloga, ali se malo slabo promovira ovo sve. Gdje mislite da je problem? Ko bi trebao zapet malo? Pomoć vam? Pružit ruku? Ljudi, imam osjećaj kao da se ljudi nekad stide naručiti neku pjesmu koju mi izbacimo. Nije to neki loš materijal da je tako, da. Nego sve je bolje sa strane, ajmo reći. Nije lako biti prorok u vlastitom dvorištu. Nešti onaj naš, znam ga ja, on je iz onog sela do mog.
Jel? Maja ovaj, ona je. Dobro, evo, ali recimo ti si spomenuo kako je tebi uzor Mirko Perković Puke, nije ti bilo problem što je on iz dva susjedna sela do tvoje, jel? No nije, zašće mi, meni je drago pa nas je. Nikakav to nije problem. Dobro, kakvi su ti daljnji planovi, evo sad nakon ova dva singla, hoće li se možda roditi ideja da se pripremi nekakav cjelovit album? Za ovu pjesmu Kraljica si ispod riješio, jel? Jesam i za, i za Kraljicu i za ovu sam isto. I za oba, za obe su spotovi gotovi, dakle mogu se vidjeti već na YouTube kanalima, a i naši slušatelji koji nas prati preko našeg YouTube kanala moći će sve to vidjeti. Kakvi su planovi za dalje? Planovi za dalje, dakle u cilju mi je odraditi ove pogođene datume i svirke, što god je bolje moguće, da se i tu opravdam. To odradim u najboljem svjetlu. Onda naravno da će poslije toga biti ponovno snimanje novih pjesama, priprema, daljnji rad, a ako Bog da jednog dana i da baš album ugleda svjetlo dana. Ali eto, to ćemo još dok malo skupim već u publiku. Nadam se jednog dana. Dobro, iseljavanje. Mladih ljudi je sve manje, Livenska sela i Duvenska gdje se krećeš postaju sve pustija i pustija. A svirao si i po dijaspori, pod navodnike, po Njemačkoj, našim klubovima i svatovima. Kao mlad momak 2001. godište, što misliš o tom trendu? Je li tu sve samo nevolja ljuta ili ima malo i nekog čudnog hira i nekih čudnih okolnosti? Kako vidiš ti taj problem kao mlad čovjek? Baš kao što ste rekli, to je jedan veliki trend postao u zadnje vrijeme. Nije to da se... da je stvar egzistencije, nego više je to baš neki trend, jer jedan je otišao, idem i ja za njim, vidiš da je njemu bolje, ali vidim da je to sve dosta slično kao ovdje. Volio bi da mladi ljudi ovdje ostaju, da uspijevaju, ako ikako mogu, i da se zadrže ovdje na rodnoj grudi. Ljepše svatove svirati u svom kraju. Ma je, jasno, jasno. I lakše je pješke kući doći od sale nego voziti se tamo u banima, esbanima. A noćit pa. Da, problema stotinu. Evo Matej, za kraj najavi nam ovu novu pjesmu. Ja ti želim puno uspjeha i još neki susret sa novim materijalom kada ugleda svjetlo dana ovdje kod nas u studiju Kupreškog radija. Hvala vama na pozivu i do idućeg slušanja. Čujemo se. A tvoja nova pjesma se zove kako? Moja nova pjesma se zove Moja Mila. Moja Mila. I mi ćemo je poslušati za kraj, a s nama je bio Matej Čeko, glazbenik iz Livna. Sam bio i ostao,
pa mi dođe da se javi i sve druge zaboravi. Opet ti se javlja, moja mila, jer je ipak ljubav pobjedila. Kad se sabere i oduzme sve, jedino ti si prava za mene. Opet ti se javlja, moja mila, jer je ipak ljubav pobjedila. Kad se sabere i oduzme sve, jedino ti si prava za mene. Ti se javlja, moja mila, jer je ipak ljubav pobjedila. Kad se sabere i oduzme sve, jedino ti si prava za mene. Opet ti se javljam.